Sjetite se prvog puta kad ste bili spašeni, kada je vatra gorela u tom srcu za gospodina. Kad nije bilo ništa što bi te moglo spriječiti da cijelom svijetu pričaš o Isusu. Nastavimo biti kršćani koji imaju Božju vatru kao goru nama. Ovo je pet ubojica vatre. Pet stvari koje će ugasiti vatru Božju vama. Kad promijenite ovih pet stvari, odjednom vatra će ponovno početi gorjeti. Baš kao zgrada koja je u centru grada zapaljena. I svi to mogu vidjeti. Kad neko pogleda u tu ženu ili muškarca i kaže, vidi se, dodirnuo ga je Bog. Prva ubojica vatre broj 1 su ljudi. To se ne naglašava dovoljno danas, ali Biblija kaže da loše društvo kvari dobar moral. Mudar čovjek je jednom rekao, pokaži mi sve prijatelje i ja ću ti pokazati budućnost. Tko su ljudi s kojima provodite najviše vremena? Pomislite na njih sad u mislima. Ste li znali da će vas oni oblikovati? Tko god oni bili, postat ćete poput njih za 10 godina. Ako si neoženjen, toliko je važno da se za koga ćeš sudati. Toliko je važno da dobiješ kršćanina koji vatri za Bogom. Jer željezo oštri željezo. Našli supružnika koji je spreman ići s tobom usred džungle. Ako još nisi u braku, moli barem 20 minuta dnevno da moliš da ti Bog pošalje osobu za tebe. Moramo biti oprezni s kime ćemo se sprijateljiti. S najmudrim čovjekom na svijetu jednom je rekao, ovo bi pravednik trebao pažljivo birati sve prijatelje. Jer put zlih vodi ih na krivi put. Detaljna je važnost da kao kršćani sklapamo prijateljstva i pomažemo ljudima. Da sklapamo prijateljstva i s nevjernicima. Isus Krist je proveo toliko vremena s onima najgorih iz društva. Provodio se prodi vrijeme s njima. Ali s druge strane zapamtite ovo. Sveti Duh nam daje posebnu vrstu mudrosti da znamo taj muškarac ili ta žena nisu baš dobri za mene. Vode me krivim stazama. Sve da utječem na njih, oni utječu na mene. S njima nisam kršćanin, kakav bi trebao biti. Ako ti je teško u tom društvu da ne upadneš u grijeh, ne se makne tog društva. Broj 2 je zabava. Leonard Ravenhill jednom je rekao, zabava je đavolja zamjena za radost. Istina je, ako nemate Božju moć koja se kreće u vašem životu, vrlo često ćete ispuniti svoj život s mnogo, mnogo zabave. To ne znači da nikad ne biste trebali gledati filmove, kad ne biste trebali igrati videoigrice. Ali ne dopustite da to upravlja tvojim životom. Također, zapitaj se ljudi koji puštaju sadržaje koji gledaš, su li vjernice ili nevjernice. Veliki dio sadržaja kojim punimo sve umove vodi nekršćanski svijet. A ako njihov gospodar nije gospodin Isus Krist, onda će se njihov način razmišljanja početi ulijevati, filtrirati u tvoj način razmišljanja. Tako da ćeš početi razmišljati kao nevjernik, a ne kao vjernik. Samo malo upozorenja. Da paziš na to koliko dopuštaš svijetu da te oblikuje. Zapamti, ako njihov gospodar nije gospodar Isus Krist, odit ćete krivim putem. Broj 3. Zauzetost. Đavo voli kad si toliko zauzet. Đavo te želi na poslu, u položaju. Kad si prezauzet za svoj duhovni život. Gdje ne sreš više ni na misu ni moliti. On te želi da si uvijek u žurbi, da uvijek žuriš naokolo. Jer on zna koliko je probučenja i obraćenja došlo kad je muškarac i žena ostali sami u sobi, pali na koljena kad su molili vapili gospodinu. Biblija kaže, molite jednog pravednika, koristi mnogo. Kad provodiš vrijeme molitve, možeš pomicati planine, jer Bog odgovara na naše molitve. Kako izgledaju tvoji mirni trenuci? Radiš li najopasniju stvar u svijetu? Provodiš li vrijeme molitvi? Daješ li Bogu najbolje sate u danu? Ili mu samo dajemo
opuške na kraju dana. Bojica vatre, broj 4 je ponavljajući grijeh. Isus jednom rekao ovo: blaženi čistog srca, jer oni će Boga gledati. Možeš li sada gledati Boga i tvoj grijeh blokira tvoj pogled? Grijeh je poput očne migrene. Muti ti vid, ne možeš vidjeti, ne znaš što se događa. Nije važno koliko se trudiš usredotočiti na Boga. Ako živimo u grijehu, nećemo ga moći vidjeti. Otičemo na pogrešna mjesta, vidjeti pogrešne stvari. Grijeh baca mokru teku na vatru Svetoga Duha i gasi. Sad kod nas ima porok, grijeh koji nas tako često uhvati, moramo ga se odreći. Daj se od sebe da odustaneš i nabroj te grijehe ili poroke koje ćeš pokušati ih se odreći. Broj 5 što gasi vatru Božju mnogim vjernicima je kad zadržimo evanđelje za sebe. Ne budimo kao vjeverice koje skupljaju sve orahe i čuvaju ih za sebe. To je nešto što mnogi kršćani rade. No to je prekrasna istina uskrsnuća u Svetom Duhu, evanđelju. Držimo ih za sebe. Te semenke zaslužuju da budu raspršene, da bi izgubljenih mogli primiti i čuti o Gospodinu Isusu Kristu. Vjera dolazi kroz slušanje Božje riječi. Ali pazi na to da tvoja djela prate tvoje riječi. Jednom je na sveta osoba rekla: živi tako da ne pričaš o Bogu, ali živi tako da te svi pitaju o njemu. Podijeli danas sa svojim prijateljima o spasitelju Isusu Kristu.